U ime građana Varaždina i u svoje osobno ime izražavam sućut obitelji, bližnjima, poznanicima, kao i svim zaposlenicima poslovnog sustava koje je gospodin Drk i gradio i razvijao. Njegovo znanje i umijeće vođenja jednog od najvećih prehrambenih i gospodarskih subjekata u Hrvatskoj i Varaždinu ostaće trajno nadahnuće kako onima koji će nastaviti voditi sustav Indije, tako i svim poduzetnicima. Gospodin Drago nije bio samo poduzetnik i gospodarstvenik, kao čovjek svestranih interesa, svojim nesebičnim radom podupirao naraštaje varaždinskih sportaša, uključivao se u humanitarne aktivnosti i pomagao kulturne projekte nekoliko godina. Obnaša je i dužnost zamjenika gradonačelnika grada Varaždina od 1997. do 2001. godine. Usko je tada surađivao sa gradskom upravom u razvoju varaždinskog gospodarstva. Za svoje djelo primio je i nagradu grada Varaždina. Kao i za svih velikih osoba koje stvaraju, iza gospodina Dragutina Drka ostaće trajno djelo, poslovni sustav Indija, kao i nemjerljiv doprinos gradu u kojem je živio i stvarao i svim onim ostalim sredinama u kojima poslovni sustav Vindija zapošljava i djeluje. Svima u obitelji, svima bližnjima želim iskreno sućut. Danas je u prepodnevnim satima u Varaždinu preminuo jedan od najboljih varaždinskih i hrvatskih gospodarstvenika. Vrhunski menadžer, jedinstven i po tome što je cijeli svoj radni vijek proveo u jednoj radnoj sredini, napredujući školovanjem i sposobnošću kroz sve faze proizvodnje do pozicije predsjednika uprave i vlasnika. Poslovni moto najboljih, pa tako i gospodina Drka, sa kojim sam imao zaista čast i zadovoljstvo surađivati preko 40 godina, bio je uvijek samo najbolje je dovoljno dobro. Svi mi koji smo ga poznavali i cijenili, a posebno 5000 obitelji vezanih uz njegov izuzetno uspješni poslovni sustav koji je vodio, duboko smo uvjereni da će biti nemoguće nadoknaditi gubitak koji je prouzročen njegovim odlaskom. U svoje i u ime svoje supruge izražavam najdublju sućut obitelji gospodina Drka. On je bio također dugogodišnji član gospodarskog vijeća pri HGK i zbog toga taj odlazak teško pada svima. Poslovni sustav Vindije, Koke i još desetak drugih tvrtki gotovo zapošljava preko 4000 ljudi, oko 4 milijarde ukupnog prihoda i samo, dakle, ti podaci već govore da se radi o jednom respektabilnom poslovnom sustavu. Mogu reći da je na nivou Hrvatske u toj prehrambenoj branši taj poslovni sustav, dakle, vodeći i u biti ispred naše županije svakako najjači predstavnik gospodarstva. Ono što je također iza gospodina Drka ostalo, to je činjenica da su poslovni sustavi koje je stvorio kroz ovih 50 godina rada, da su to, dakle, moderni poslovni sustavi, da su to poslovni sustavi koji su održivi, koji su stabilni i s te strane očekujem, dakle, da će se oni i kao takvi dalje razvijati. Također je činjenica da su upravo ti poslovni sustavi u segmentu, dakle, prehrambene industrije, najjači poslovni sustavi u čitavoj Hrvatskoj i to ostaje na ponos, dakle, i gospodinu Drku i njegovoj familiji. Ta crta vizionarstva kod njega je izrazito bila izražena. Ono što je mene fasciniralo je to da je i po svoje, dakle, zrele godine on imao tu jednu viziju kako posluje moderna prehrambena industrija, tako da ako dođete u tvornice, evo recimo ovdje u Varaždinu kod nas, Koke ili Vindije, to su postrojenja koja su najmodernija, koja su visoko produktivna i što se može vidjeti da recimo 10% zaposlenih
u toj branši naše županije ostvaruje preko 20% ukupnog prihoda. Ovo je neizmjeran gubitak za varaždinski sport. Ono što je za vrijeme prošle države bio Varteks, to je u samostalnoj Hrvatskoj bio poslovni sustav Vindija, izlazili su nam uvijek u susret i ovo je teški gubitak za varaždinski sport.